Lijep pozdrav svima, Jozo Mogila opet sa vama. Evo, htio sam još jedan mod prezentirati danas. Naime, svi mi, ne svi, ali puno nas bajkera voli crnu opremu, crne kacige i tako dalje. To je super, to je cool. Ja nisam ljubitelj fluorescentnih oprema, jer kad je moj prijatelj imao fluorescentnu jaknu, ja sam konstantno mislio da mi je policija za petama. Ali kad sam išao u Irak, odlučio sam iz dva razloga promijeniti boju kacige. Prvi razlog je bio zato što su temperature bile između 40 i 50 stupnja i sunce je pržilo i crna kaciga, pogotovo mat crna, ne pomaže puno. Zamolio sam svog prijatelja iz Dusty Bootsa, takozvanog crnog, da mi oblijepi kacigu. On je cijelo oblijepio bijelo i iza je stavio, nije imao dosta folije, pa iza stavio fluorescentni dio. I to mislim da je u stvari fantastično. Evo, ovo sam čuvao do ovog trenutka do kad snimam ovaj prilog. Znači, ovo se poslije lako skine, kao što vidite, i ostane mi dalje crna kaciga. Ali ako idete na neki put, pogotovo u zemlje negdje Bliskog istoka, gdje ljudi svakako voze, znači nije loše oblijepiti kacigu. Crni Dusty Boots će to fantastično napraviti za vas i bit ćete sigurniji, bolje ćete se vidjeti u mraku. Tamo ljudi voze često i bez svjetala, općenito vožnju u mraku izbjegavajte, ali probajte razmisliti o tome da kacigu oblijepite u fluorescentne i u svjetle boje da vam se ne bi grijala glava. Čitao sam nešto na internetu da je crna kaciga odnosno na bijelu kacigu 4,5 stupnja toplija unutra, a to vjerujte ako ste po 15-16 sati na motoru, to je jako, jako velika razlika. Uživajte, šerajte, lajkajte, subscribeajte i vozite se na dva kotača.